Zdravstvena skrb otoka Krka bačena je na koljena. Ne dozvolite da ostanemo bez doktora u 21. stoljeću. Rečeno je danas na prosvjedu zdravstvenih radnika koji su upozorili na gorući problem nedostatka liječnika i turističkih ambulanti na otoku. Nas na Krku trenutno ima 9 punih timova i jedan tim na 4 sata. Znači, mi pokrivamo tih 170 tisuća ljudi, ono što nije dovoljno praktično niti za naše stalne mještane, odnosno stalno građane, žitelje otoka Krka. To nam je čisto pokazatelj koliko smo mi preopterećeni. Na manji broj građana u gradu Rijeci djeluje čak 73 timova, upozorava dr. Žic. Samo u Malinskoj trenutno boravi 35 tisuća ljudi i sve njih pokriva samo ordinacija ovog liječnika. Ne želimo da se dogodi ono najgore, upozoravaju. Da ispred nečijih zatvorenih vrata neko izgubi život, jer nismo uspjele, nismo predvidili i nije se stiglo intervenirati na vrijeme. Hitna medicinska pomoć otoka Krka dobro je organizirana i funkcionira, ali su i njihovi djelatnici kolegama došli dati podršku. Zato što problematika na koju oni ukazuju se, osim što se prelijeva preko njih, u konačnici i na nas, a nije smisao da hitna medicinska pomoć radi primarnu obiteljsku i drugu medicinu, jer time na neki način ugrožavamo potencijalno i ostale sudionike zdravstva na otoku Krku. Temeljni problem je u podkapacitiranosti sustava. Nedostatak liječnika na otoku u ljetnim mjesecima kompenzira se turističkim ambulantama koje Županijski dom zdravlja neuspješno organizira, kazao je krčki gradonačelnik Dario Vasilić dajući podršku prosvjednicima. Iako je lokalna samouprava stavila i hitnoj medicini i domu zdravlja neograničeni budžet za ovu godinu. Doslovno neograničeni budžet, timova ima premalo. Znači, danas se otvorio tim turističke ambulante u domu zdravlja, a jučer se otvorila privatna turistička ordinacija. Što je uz turističku ordinaciju u Baškoj definitivno premalo, kazao je Vasilić i uputio apel. Apeliramo na odgovorne, na Primorsko-goransku županiju, na Dom zdravlja Primorsko-goranske županije da se bolje organiziraju i da rasterete ove ljude koji stoje iza mene, jer oni doslovno izgaraju na poslu i u čekaonicama u kojima sjedi 100 ljudi i čeka zdravstvenu zaštitu se zaista više ne može kvalitetno, ali ni nikako drugačije raditi. Apel je uputio i načelnik općine Malinska Dubašnica. Apeliram na kompletno zdravstvo naše županije, isto tako i na potencijalne doktore koji su možda zainteresirani za doći na otok, da to učine čim prije, budući da mi kao općina evo upravo pripremamo odluku da ćemo dati stan za najam. Krku nedostaje barem 6 turističkih ordinacija, idealno bi bilo 8, kako je istaknuto danas na prosvjedu. Prijedlog rješenja je vrlo jednostavan. Dom zdravlja treba organizirati prostor i opremu, lokalna zajednica smještaj, kaže dr. Leonardo Bresan i pojašnjava kako platiti sve te timove. Turistička zajednica mora izdvojiti 10% od ubranih turističkih pristojbi za paket sredstava za te timove s kojima bi se osigurala sredstva za plaće tih timova, a sa Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje se ne osiguravaju usluge, nego recepti i uputnice. Svaki napravi svoj mali dio posla i imamo 8 ili barem 6 turističke ambulanti na Krku. Umjesto dobrodošlice na Krčkom mostu turiste bi mogao dočekati sljedeći natpis, poručili su sa prosvjednog skupa zdravstveni radnici. Dolazite na vlastitu odgovornost. Da. Vozite doktore u bunkeru vlastite. Zdravstveni radnici otoka Krka ovom su se prilikom zahvalili čelnicima lokalnih samouprava za svu pomoć, podršku i razumijevanje kojih, kako ističu, ne nedostaje. Povodom svetkovine Vele Gospe, 1000 hodočasnika iz cijele Hrvatske okupilo se danas na Trsatu, jednom od najvažnijih marijanskih svetišta. Uz liturgijsko slavlje Trsat je od jutra ispunjen molitvom i pjesmom. Možemo reći da današnja svetkovina uznesenja Marijinoga u nebo kao dogma znači da je to istina naše vjere koja je proglašena tek 1. studenoga 1950. godine pod nazivom Predarežljivi Bog.
Poruka današnje svetkovine, kako kažu, jest i ono najvažnije, proslava Božje milosti. Za vrijeme propovjedi posebno se osvrnulo i na ulogu crkve, vraćanje dostojanstva i sreće. Da je ovo naša nada, naš putokaz, da je ovo stremljenje naše vjere, koliko god evo prolazimo tužne, dramatične trenutke života, koliko god moramo prolaziti razno razna možda trpljenja, nerazumijevanja, upravo to iskustvo Marijine vjere koja će nas uvijek upućivati. Svim vjernicima poručeno je jedno. Da s pogledom i nadom u budućnost koju nam je Bog pripravio u Kristu, gradimo ovdje i sada svoju sadašnjost, i ne samo svoju, nego i drugima oko nas. A da ovaj dan u svačijem srcu ima posebno mjesto, govori i veliki broj vjernika i hodočasnika, koji su došli zapaliti svijeće za onih kojih više nema. Ovo je najveći praznik u Hrvata i ovo ne može da se ne dođe uopće. Nosi obećanje, mir, spokoj, blagostanje, sve na svijetu. Svake godine ako ne dođe na Trsat, zvao sam biti ili u Međugorju ili Sinju, s obzirom da sam blizu Sinja i rođen i tako. Tako da to tradicionalno idemo svake godine. To je kod nas običaj i kojega se poštivam ga, evo kao tako. Pa za mene ovaj blagdan nosi poruku mira, dostojanstva, svega onoga što predstavlja pozitivno za čovjeka. Ona mene poštuje, majka Božja čuva mene. I što za vas danas znači ovaj dan? Najveći dan na svijetu. Zbog čega? Zato što mi je spasila puno puta život. A svake godine Trsatsko svetište posjećuje i obitelj iz Njemačke. Mi smo na Čavlima imali kuću i sad smo u Crikvenici, preko ljeta smo tu, ali 15.8. uvijek dolazimo tu. Za mene mir daje mi jako puno mira, snage i sretna sam što mogu sa svojom djecom dolaziti ovdje. Svoje mjesto na Trsatu pronašli su beskućnici iz prihvatilišta Ruže Svetog Franje koji su prodavali svoje rukotvorine. Pa na štandu su isključivo unikatni radovi naših korisnika, to jest korisnika prihvatilišta za beskućnike Ruže Svetog Franje sa Kozale. Pronaći se moglo svega od prehrambenih proizvoda do rukotvorina, a za sve je zaslužno 12 vrijednih ruku. Zaista se radi sa ljubavlju, puno ljubavi i truda. Moglo se danas kupiti na Trsatu i krunica, magneta, slika. Za to je bio zadužen Mio koji je, kako kaže, doživio životnu prekretnicu prije 2,5 godine. Kako mi je supruga umrla, onda kako mi se supruga umrla, dao sam se u zavjet. Zato sam pustio bradu i kosu. Ne mogu zaboraviti, evo nakon 2,5 godine, evo još mi je u glavi. Kad god se djevo krenemo ovako sa strane, sve mislim negdje će izaći. Nema. Lijek protiv tuge pronalazi u radu. Evo, u moje ruči rad. Simboli sahrani, sve sahrano. Ništa nema umjetno da nešto pravi magnete ovo ono. Samo sahrano. Unatoč velikom broju posjetitelja, organizacija proslave regulacija prometa odvila se bez poteškoća, zahvaljujući prilagođenim linijama javnog prijevoza i predanoj suradnji volontera. A ova svetkovina ponovno je pokazala duboku povezanost vjernika s Trsatom. Ovako izgleda plaža Svežanj u Kostreni. Kolovoz je špica turističke sezone i spas od vrućina mnogi traže upravo u moru. No, nije uvijek sve idilično. Da bi plaža bila sigurno mjesto za brojne kupače, brine Josip Štefanić. Pa od malena treniram plivanje, vaterpolo, pa eto tako mi se činilo zgodnim da nastavim u tom smjeru da radim kao spasioc. Ulogu spasioca, kako kaže, shvaća ozbiljno, jer nikad se ne zna kome i kada može zatrebati pomoć. Biti na početku obiđemo plažu, provjerimo da li sve u redu i onda periodično tako obilazimo plaže, popričamo malo sa kupačima i obično ih upozoravamo tako na neke nelogičnosti i neke anomalije.
Josip na plažama radi već 6 godina i izgleda da savjeti pomažu, jer ozbiljnih intervencija gotovo pa da ni nema. Ajmo reći, jednom godišnje bude neka ozbiljnija intervencija, neki lom ruke ili tako neka veća ozljeda. Kupači se tako najviše susreću s onim neugodnim situacijama, poput posjekotina, opekotina te bolnih uboda morskih ježava. Uz to, važno je znati i... Ne vruć skakati u more, više se držati hlada i u biti neku laganu prehranu. Za sigurnost na moru zaslužno je 48 spasioca na području Primorsko-goranske županije. Ipak, teško ih je zateći na plažama. Nisam sad ja gledao na to, ali normalno trebalo bi biti svagdje gdje ima zaplivanje, uvijek bi trebalo biti. To je normalno. Trebalo bi normalno radi djece pogotovo. Sigurnost djece treba biti svakako na prvom mjestu, no ta sigurnost na plažama iz godine u godinu sve manja. Plažama u Primorsko-goranskoj županiji nedostaje čak 300 licenciranih spasioca. Temperatura zraka sve viša, jedini spas pronalazi se u moru. Srećom, to je more u Primorsko-goranskoj županiji odlične kakvoće. Imali smo 95% izvrsnih lokacija. Bilo je 11 lokacija koje su bile dobre, znači jedna malo niža kategorija. Samo jedna lokacija je bila zadovoljavajuća i to na Rabu. Riječ je o testiranju na mikroorganizme, a kada je riječ o ispitivanju na ugljikovodike, problematični su dijelovi Kostrene. Imamo dvije lokacije na kojima ne preporučamo kupanje, a to je Pod Klarovo i Klančić. Na ostalim lokacijama od Svežnja do ovog dijela gdje je Pod Klarovo, uglavnom su svi parametri u redu i jedino na ove dvije imamo povišene koncentracije ugljikovodika. Na području županije ispituje se 273 lokacije, a ispitivanje kakvoće mora vrši se svakih 14 dana. Zanimljivo, cvjetanje mora izazvano autohtonim jadranskim algama postaje sve češća pojava. Izgleda zaista estetski vrlo odbojno. U pravilu nije opasno za zdravlje ljudi. Međutim, isto ne preporučamo kupanje svakako u toj vodi, jer same te nakupine mogu zadržati, akumulirati neke druge nečistoće i bakterije, druge mikroorganizme. Ono što je sada već primjetno, Jadransko more je sve toplije, a to znači da se mijenja. Tome pridonosi i klimatske promjene koje mijenjaju uvjete kako temperature, saliniteta, pH i svi ti promijenjeni uvjeti pogoduju opstanku i razmnožavanju novih vrsta. Jedna od njih je riba kirurg, karakteristična po izmijenjenoj prednjoj ljusci nalik na oštricu. A nikad primjećena riba Jadrana prešla je dug put, pa je tako plivanje u Atlantskom oceanu zamijenila Kostrenskom obalom. Ta vrsta je prvo ušla prije jedno 50 godina u Mediteran, onda se lagano širila kroz Mediteran po južnim obalama i onda je skrenula na sjever i evo sad imamo Jadran. A novi, invazivni morski susjedi glavnu štetu mogu prouzročiti autohtonim životinjama. One će pojesti neke domaće vrste riba. Drugo, one mogu biti u ovoj kompeticiji, pa ćemo recimo doći vrsta koja je biljojed, a naša vrsta biljojedna vrsta je salpa, pa će sisnuti salpa. I tako je more sve toplije, novih je vrsta sve više, a srećom ono što je ostalo isto je, kvaliteta mora. Na Kvarneru je more odlične kakvoće. Špica je turističke sezone i vrijeme je ovo kada turistički vodiči imaju najviše posla. Upravo vodiči najbolje znaju kakva je u stvari sezona. Početak sezone definitivno je bio bolji nego sad ovaj glavni dio, 7. i 8. mjesec nekako se među nama ovako u razgovoru primjećujem pad. Vidjet ćemo sad što će biti sa 9. i 10. mjesecom koji je nama što se tiče tura definitivno jači od 7. i 8.
A kada je o odredištima u gradu riječ, turiste zanimaju slična mjesta bez obzira s koje strane svijeta dolaze. Što se tiče grada Rijeke, primjećujemo da je turistima u stvari najzanimljiviji Trsat. Što se tiče od klasičnih turista do ovih sa nekim specifičnim interesima, osim same Trsatske gradine, isto tako se od zgora pruža prekrasan pogled na cijelu Rijeku i na čitav Kvarner. Trsat je tako na prvom mjestu, no ni druga poznata riječka mjesta ne zaostaju puno. Također primjećujemo da im bude dosta impresivna naša placa i ribarnica zajedno sa našom lukom. Također i Molo Longo, 2 km duga šetnica, možete vidjeti Rijeku iz jedne druge perspektive. Naravno, tu su i plaže u rijeci i okolici, barem ako je suditi po turistima koje smo zaustavili danas. Yesterday we went a bit outside the city on the south and there the beaches were very beautiful, so we liked them the most, I think. We came today, so it's been only 2 or 3 hours that we are in Rijeka, but we really love it and we are going to stay for a week. Today we went to Opatija. Yes, we went to the beach. Yeah, to the beach. And what we liked the most was the atmosphere and the people. Yes. Yeah, the friendly. Quiet. The city is absolutely amazing. We like the beaches and the people. It's very welcoming. Very nice little city and it's also near and the harbor. And it's a Kvirlik. It's a very many people, very nice people, crowded, and very young people. That's nice. Na Kvarneru je tradicionalno najviše turista s njemačkog govornog područja, a najzanimljivija pitanja vodičima naravno postavljaju Amerikanci. Oni znaju imati dosta interesantna pitanja. Primjerice, evo sad zadnji je bio kako to da svi, da vidje toliko veša vani da se suši na zraku, da zar mi ne koristimo sušilice, što mi je bio jedan od trenutno ovih, među zadnjima, zanimljivijih pitanja. Bez obzira na pitanja, vodiči odgovor uvijek imaju, a na odgovore kakvu turističku sezonu imamo, jesmo li u plusu ili minusu, još će trebati malo pričekati. Kišica na zemlju pada, kapi volim ja bi draga, ali bježe na sve strane, već su noge caprljane. Pjesmom o kišici ovog vrućeg ljetnog dana viškovska djeca dočekala su veselu vijest. Potpisan je ugovor o gradnji novog vrtića koji će se graditi uz postojeći centralni objekt dječjeg vrtića općine Viškovo. Ovaj objekt će moći primiti djecu i jasličke i vrtićke dobi, a ono što nas veseli je činjenica da ćemo i ovaj objekt izgraditi uz pomoć bespovratnih EU sredstava. Kako je već i rečeno, uspjeli smo osigurati na natječaju od Ministarstva znanosti pomoć, odnosno ugovor u vrijednosti čak nešto više od 1,2 milijuna eura. Ta sredstva bila su vjetar u leđa. Predviđa se da će ukupna vrijednost gradnje i opremanja vrtića iznositi 5 milijuna eura. Vrtić će biti građen prema suvremenim standardima i bit će energetski učinkovit. Imaće solarne kolektore, dizalice topline i štedljivu rasvjetu. Gradit će ga slovenska tvrtka koja je pobijedila na natječaju, a koja je gradila i kuću Halubajskega zvončara i s kojom općina već ima izuzetno dobre iskustva. Tvrtka VG5 je u svojih 18-19 godina izgradila preko 450 objekata visoke gradnje. Mislim da smo izgradili preko 15 vrtića. Vrtić će se graditi 20 mjeseci, pa se otvorenje očekuje u proljeće 2026. godine. Ovaj novi objekt će primiti 100 djece, a osim toga zaposlit će i novi broj novog kadra, odgojitelja, stručnih suradnika i pomoćnog osoblja. Evo, drago mi je što je naš osnivač općina Viškovo prepoznaje potrebe obitelji, svojih mještana i što za najmlađe korisnike i za djecu osigurava na ovaj način jedan kvalitetan odgoj i obrazovanje. A djeca u igri sa zanimanjem su gledala u našu kameru svjesna da se događa nešto što se ne događa svaki dan. Mogli smo čuti da i kod njih ima velikih vijesti. Šta najviše voliš raditi? Igrat se.
Još. Čega? S autićima. Ja najviše volim se igrati s mačkicama i pisati i crtati. I meni je mama obećala da će mi roditi bebu. A curicu ili dečka? Pa mislim da će biti curica ili dečko, ne znamo. A ta novorođena curica ili dečko svoje mjesto možda će naći upravo u ovom novom vrtiću. Naime, u ovoj po broju stanovnika najvećoj općini u Hrvatskoj svake godine rađa se između 150 i 180 djece. To znači da moramo biti proaktivni u promišljanju svih politika koje su vezane uz našu djecu, pa tako moramo brinuti o njima od predškolske dobi pa onda kasnije školske i tako dalje, i kada već postanu stipendisti i kada se moraju pozicionirati na tržištu rada. Za odgoj i obrazovanje općina Viškovo daje čak trećinu proračuna. Lijepe su to općinske poruke roditeljima koje vesele, kao i one koje nam šalju djeca. Ne znam šta ću im reći. A sigurno ćeš im reći da puno voliš. Volim ih puno. Koga? Mamu i tatu. A voli ona i svoje tete, odgajateljice Lauru i Ivanu, kao i prijatelje u vrtiću, igru te plivanje u vrtićkom bazenu. Naime, ovaj viškovski vrtić uz licencirane učitelje tu provodi i školicu plivanja. Sada je u dva objekta općinskog vrtića upisano gotovo 300 djece. Općina Viškovo sufinancira i drugih 7 privatnih vrtića te 12 obrta za čuvanje djece, u što je sve ukupno uključeno oko 1000 djece. A cijena koštanja vrtića za roditelje je ostala ista kao što je bila dok smo imali kune. 670 za vrtić i 900 kuna za jaslice. Zato je puno razloga za sretno djetinjstvo, ali i roditeljstvo u Viškovu. Točno u 22 sata i 2 minute rijeku je obasio plamen 222 baklje. Simbolično vrijeme i broj baklji odaje počast za 222 poginulih branitelja iz Primorsko-goranske županije. Armadina bakljada bila je finale proslave Dana pobjede i domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja te obilježavanja 29. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja. Početak bakljade označio je pucanj gradske straže Bakar, nakon čega su uz baklje riječko nebo obasjali rakete. Nakon nedeljnog mimohoda i prigodnog programa te bakljade na Krčkom mostu, u ponedjeljak je dio branitelja posjetio Gospić i održana je komemoracija u Ljubovu, dok je u samo finale i bakljadu na Mololongu na gatu Karolina Riječke održan koncert koktelsa. Grad Crikvenica slavi svoj dan u sklopu kojeg se održala i svečana sjednica. Mi na današnji dan slavimo 612. rođendan naše Crikvenice. Započeli smo danas u 12 sati sa svečanom sjednicom gradskog vijeća, a nastavljamo večeras u 19 sati sa svetom misom, procesijom 1000 svijeća koja će proći ulicama našega grada i naravno programom na glavnom gradskom trgu. Očekuje nas glazbeni nastup Petra Graše i ponoćni vatromet. U sklopu svečane sjednice podijeljene su i nagrade ovogodišnjim laureatima. Jedna je nagrada za životno djelo po različitim kategorijama u kulturi, sportu, odgoju, obrazovanju te u zaštiti okoliša. Ove godine laureati su Judo Club Hero, Udruga za zbrinjavanje životinja Sretna Šapica, Trio Crikvenica, naš popularni zabavni sastav. I ono što smo posebno ponosni, to je Dječji vrtić Radost koji ove godine slavi 30 godina programa inkluzije. Nagradu za životno djelo je dobio Rudolf Smoljan, iako je već 15 godina u mirovini, još nije pao u zaborav. Nagrada grada za životno djelo je druga po rangu uopće nagrada u gradu koju se može dati. Prva je počasni građanin, a druga je nagrada za životno djelo. Dakle, puno mi znači kao priznanje za nekakav moj rad u nekoj mojoj profesionalnom dijelu i kasnije onaj
dio koji odrađujem kao nekakav društveni radnik. Nagradu grada Crikvenice za sport i tehničku kulturu dobio je judo klub Hero Judo Akademija, koji je osnovan prije 3 godine i već postiže odlične rezultate. Ja i dvojica prijatelja sa fakulteta, kad je bila korona, smo otvorili jednu društvo sportske rekreacije, zove se Hero Sport Akademija, koja je bila zapravo, cilj je bio, kako smo mi na fakultetu usmjerili skijanje, cilj je bio idemo raditi prvo skijanje. I kako se to krenulo razvijati, skijanje ovo ono, ja sam se vratio u Crikvenicu, kako ja jesam judaš, rekli smo ajmo probat, krenuli smo sa judom. Ove godine nagradu grada Crikvenice dobio je i dječji vrtić Radost za svoj 30-godišnji program. Vrlo smo ponosni, ja osobno kao ravnateljica vrtića, vrlo sam ponosna na nagradu koju smo dobili. Budući da je to program koji razvijamo već 30 godina, ponosna sam na svoje djelatnike jer bez njih ne bi bilo niti kvalitete programa. Nagrađen je bio i popularni sastav Trio Crikvenica koji je na uručivanju nagrada postao duo. Djelujemo već preko 35 godina. Evo pa baš smo ovako, ugodno smo iznenađeni sa tom nagradom i nadamo se ako nas zdravlje posluži da ćemo još ko leto zabavljati ljude, turiste i naše građane. Trio Crikvenica ima niz događanja koje tek slijede, a tako i grad Crikvenica nastavlja s projektima kojima želi pružiti bolji život svojim građanima. Već na jesen nas čeka veliki broj projekata koji su pripremljeni, ugovoreni i odmah nakon sezone krećemo sa njima. Tu naravno prednjači gradnja novog dječjeg vrtića u Gornjem kraju koji će obuhvatiti čak 5 skupina, što jasličkih, što vrtičkih, i koji će doprinijeti tome da mi ponovno budemo grad bez liste čekanja za vrtić. Naravno, neće se graditi samo u gradu, već i u lokalnim mjestima. Slijedi naravno i energetska obnova Doma prosvjete u Selcu, Doma kulture u Jadranovu, također spremljeni projekti, osigurana sredstva i naša iz gradskog proračuna, ali i sredstva koje smo dobili od Vlade Republike Hrvatske. Očekuje nas rekonstrukcija tendi na Trgu Stjepana Radića, gradnja sortirnice i reciklažnog dvorišta. Isto tako pomno pripremamo i projekt uređenja i potpune rekonstrukcije tržnice u Crikvenici. Prisjećanje na domovinu, emocije su koje su ispunile stare kaštelske zidine Frankopanskog dvorca Nova Kraljevica, a sve s jednim ciljem, obilježavanje dana iseljenika otoka Krka. Ovdje smo da bi se povezali i da bi dijelili na neki način svoju životnu stvarnost koja je drugačija od naših lokalnih ljudi i ljudi u Americi. Svoje dvije domovine živi njih 33, kojima su manifestacije poput ove most pri povezivanju prošlosti sa sadašnjim trenutkom. Inače sam iz Krka, a 88. godine živim u Njujorku. Udala sam se za domaćeg čovjeka iz Dobrinja. Od kad smo u penziji, dolazimo svako ljeto u Krku. Svako ljeto Lijepoj našoj vraća se i Ive, koji je u Američke ulice unio dašak morskog kraja. Pa je tako od 1940. godine klub Dubašnica postao jedan od aktivnih klubova New Yorka, posebice u 60. i 70. godinama. Druge godine slavimo 85. objednicu kluba, napravit ćemo veliku feštu. Osim velikih objetnica, 2 puta godišnje za sve otočane priprema i slavlje. U 4. mjesecu na Malom Uskrsu i u 11. mjesecu napravimo uvijek veću feštu. Unatoč kilometarskoj razlici, već 26 godina s drugog kontinenta pomaže se oboljelim ženama. Smo udruga i pokupljamo novaca za mamogram, novi mamogram machine za žene. I imamo stotina ljudi iz New York, New Jersey, Connecticut, preko cijela Amerike, Florida, što nam doniraju od $20 do $10,000. A sve s jednim ciljem. Mi kao iseljenici koji dolazimo ovdje češće, osjećamo malo dužni nešto dati nazad naš domovinu.
Povratak domovini ostvaren je uz pjesnički festival. Ove godine u Puntu, u kojem je sudjelovalo 25 hrvatskih pjesnika iz dijaspore. To su bili samo pjesnici Hrvati koji žive van Republike Hrvatske. Bilo nas je jedno 7 ili 8 različitih država. Iz drugih država svijeta mi se okupljamo svake godine. Veliki broj okupljanja započinje od ranog iseljeništva, od 1030. godina do 1970. kada se Krk zamijenio velikim gradovima diljem svijeta. Kad je puno naših ljudi otišlo preko oceana, da li u Sjevernu Ameriku, da li u Južnu Ameriku, neki u Južnu Afriku, neki u Australiju, a poneki i do Novog Zelanda. To je bilo takozvani val velike ekonomske, a dobro, svaka ekonomska ima i političku dimenziju migracije. Tadej kaže kako je u tom razdoblju Hrvatsku napustilo više od pola milijuna ljudi. Ipak, unatoč odlasku, svi se rado vraćaju. Najdraže mi je kod Krka jer sam tu rođen i volim doći i volim vidjeti šta se više može po Krku. Dosta toga smo prošli, vidim, znam sve o Krku. Druženje sa, još sa prijateljicama, ići na kavu, ići na kupanje. A na pitanje zašto se vraćaju, odgovor je jedan. Zato je ovo moja domovina i je lijepa i hoćemo da budemo ovdje.